Koliko je teško pronaći izlaz iz labirinta kukuruza i tko najbrže ručno izrađuje maslac. Na trećem po redu u Posavskom danu srušeni su rekordi posjećenosti, a tamo je bila i naša Maja Lipovčak-Garvanović. Jedinstven u svijetu, kukuruzni labirint u okolici Ivanić-Grada već treću godinu za redom oduševljava posjetitelje. Došli smo iz Opatije, odnosno iz Boljuna, iz Istre. Prvi put nešto tako vidjet, lijepo je. Meni je najljepša ona ljuljačka gdje se možemo slikati. Inspiracija je, kao i prethodnih godina, motiv s narodne nošnje. Ovaj put iz druge lokalne nošnje koja je više vezana za Posavske brege, odnosno Zaklepicu, što je zaseok tu pokraj, nošnje iz Kovačkoga. Lani i preklani je to bila nošnja Hrvatica. Oboreni su rekordi posjećenosti, a program je najbogatiji do sad. Vožnja konjskim zapregama, naticanje u jedenju ljutih papričica, izrada maslaca na tradicionalan način ili opuštanje uz ritmove tamburaških sastava. Sve to, ali prvo moramo pronaći izlaz iz labirinta. Oni koji su ga uspjeli pronaći savjetuju ostalima. Neka ne idu sami. Najmlađi su ipak bili najhrabriji. Hoćete još jednom probati ući unutra napraviti krug? Da, možda i više puta. A za njih su organizirana i brojna takozvana kukuruzna natjecanja. U tradicionalnim igrama mogli su se okušati i oni malo stariji. Pobjedili ste u natjecanju izrade maslaca, kako je i što jeste se pripremali? Pa nisam ništa posebno, ali dobro, okej. Promocija posavskog kraja, pa tako i gastro ponude, cilj je manifestacije. Imamo jogurt, maslac, onda vrhnje domaće, sireve kuhane sa začinima i dimljene. To je lizano tijesto koje se onako srednje malo razreže da bi bilo i unutra hrskavo i onda se priprema na ovakav način kao što ste vidjeli. Ovo je poljoprivredni kraj, pa je sve podređeno tome. Lokaciju uvjetuju poljoprivrednici i njihov raspored sadnje kukuruza na određenoj parceli, tako da u dogovoru s njima je ove godine odabrana ova parcela koja nam je najbliža ostalim sadržajima. Evo i mi smo jako zadovoljni dosadašnjom posjećenošću. Iako Posavski dan završava danas, labirint ostaje do sredine listopada, pa se tko nije još u njemu stigne izgubiti, ali i pronaći izlaz.